Hvala Isus, dragi gledatelji Laudato televizije. Nalazimo se u emisiji Razlog nade. Danas slavimo blagdan svete obitelji. Pa poslušajmo iz Evanđelja po Luki za današnji dan. Kad se po Mojsijevu u zakonu navršiše dan i njihova čišćenja, poniješe Isusa u Jeruzalem da ga prikažu gospodinu kao što piše u zakonu gospodnjemu. Kad obaviše sve po zakonu gospodnjem, vratiše se u Galileju, u svoj grad Nazaret, a dijete je raslo, jačalo i napunjalo se mudrosti i milost je Božja bila na njemu. Dragi gledatelji, laudato emisije, kao što sam rekao na početku, danas slavimo blagdan Svete obitelji. Crkvi koliko je stalo do obitelji kao zajednice pokazuje upravo ovaj blagdan da ga je uvela u osmini Božića kako bi svima nama još jednom podsvijestila da je obitelj, jezgra, zajednica, crkva u malom prebitna za naše društvo i za naše život. Jer kad pogledamo naše obitelji, kojima se mi rađamo, a svatko se od nas rađa u zdravim obiteljima i vjerujem da bi takve obitelji trebale biti. Zato nam crkva je i stavila ovaj blagdan da nas potakne da radimo više na svojim obiteljima. Ali ako pogledamo od samih početaka, crkva je uvijek na tome gledala da se svako dijete i svi mi koji smo rođeni rađamo od oca, od majke, ali i od neba. Sveto evanđelja, kad uzmemo po Mateju, onda je naglasak stavljen kod svetoga Mateja upravo na oca. On nam želi dočarati, pokazati kako je sveti Josip se odnosio prema Isusu i što je on proživljavao u svome životu i onim trenucima koji su se događali vezano uz Mariju i uz Isusa kada je trebao preuzeti očinsku ulogu. Sveti Luka, kojeg smo i danas slušali pokazuje nam kako se je marija osjećala koja je njezina uloga na što je ona naglasak stavljala u svom životu kada je spremala se da rodi isusa ali ne samo da ga rodi nego i onaj trenutak začeća njezinoga odnosno isusovoga kako se odvijao u njezinu životu to samo pokazuje da je svatko od nas rođen od oca i od majke ali mi znamo da se čovjek rađa i od neba zato nam sveti ivan u svome evanđelju koga smo slušali na božić pokazuje ono s visina što se događa s čovjekom u njegovu rađanju u početku bijaše riječ riječ bijaše kod boga i bog bijaše riječ to nam pokazuje da se svatko od nas rađa i od boga da je ona istina našeg života koja je zapisana prvim stranicama svetoga pisma da je Bog stvorio čovjeka od praha zemaljskoga i da čovjek još nije bio živo biće dok mu Bog nije udahnuo dah života. Da je taj dah života, naša duša, ono životno što čovjeka čini čovjekom. I upravo ove tri dimenzije kad se čovjek rađa od oca, od majke i od Boga – su nama poticaj da na današnji blagdan upravo trebamo promatrati kako je jedna sveta nazaretska obitelj živjela, na čemu je ona inzistirala i što je ona u životu željela učiniti da bi ostvarila svoj poziv i svoje poslanje. Sveta nazaretska obitelj, ako ona nije bila sveta zato što nije imala problema i nije imala poteškoća, baš suprotno, ona je imala i problema i poteškoća kao što sve naše obitelji danas imaju, ali ona je znala rješavati probleme. Ona nije izbjegavala rješavanje problema. Zato iz života Svete Nazaretske obitelji možemo reći uzeti četiri stvari koje su nama bitne za naše obitelji. Prvo to je ljubav. Ona je zasnovana na ljubavi. Znamo da je Josip se zaljubio u Mariju, da se Marija zaljubila u Josipa i prije nego što su se dogodile čudesni događaji Marinom na vještenju i začeću Isusa Krista utrovi blažene djevice Marije. Oni su bili zaručeni, spremali su se za vjenčanje i sigurno da je ljubav bila prisutna u njihovu životu, ali oni su napravili jedan odlučujući korak. Onu prvu zaljubljenost Dozvolili su da se pretvori u ljubav. I to je uloga svakoga muškarca i žene u jednom braku, da onaj prvi trenutak zaljubljenosti koji se događa, ona iskra koja pali se u ljubavi između muškarca i žene da dozvole da se pretvori u ljubav. I to je ono što je ostvarilo se u ovo dvoje ljudi. Zašto? Kaže sve to pismo da je sveti Josip bio bogobojazan čovjek ta bogobojaznost nije strah od Boga, nego je strah Božji da je uvijek u svakom trenutku svog života uprisutnjavao Boga u svoj život. A Marija, Marija je bila ponizna službenica. I to je poziv svim našim roditeljima, svim očevima i majkama, mladićima i djevojkama da muškarci budu bogobojazni, da budu pošteni i radišni, a da majke, žene, djevojke budu ponizne službenice Božije koja će znati uprisutnjavati Božju riječ u svoj život kako je i Marija pohranjivala sve događaje u svoj život kako bi onim trenucima kriza, nevolja i nedaća mogli iznijeti i te što su pohrani da ih iznese i da ih uvijek drži uz Boga i to sačinjava ljubav i to daje ljubav u jednome braku jednoj zajednici. Ono drugo što nam sveta nazaretska obitelj može pokazati jest to da moraju se držati reda. Red je jako bitan u jednome braku, red je prevažan u jednome braku. Što se znači red? Red je da se zna tko i kada i što radi i kako jedan brak može uvijek živjeti i održavati se. Red je jako bitan u jednom zajednici kao tako, jer po redu se zna što je uloga muškarca, što je uloga žene, što je i kako se odnosi. Ali redu treba učiti svoje dijete. Dijete se uči, dijete se ne govori, jer dijete ne sluša, ono samo vidi, ono ponaša svoje roditelje. Kako roditelji rade, kako se roditelji ponašaju, tako će i dijete se ponašati. Zato, dragi očevi i majke, pokušajmo držati se reda u svom braku da bi to mogli prinijeti na svoju djecu. Ono što nam još nazaradska obitelj može biti uzor, a je to da moramo raditi svojim rukama, privređivati, zarađivati. Jer i u ovoj krizi kojoj se mi nalazimo, kada je oskudica posla, kada ljudi ne mogu raditi, ima onih obitelji koji ne žele radom svojim odgajati svoje dijete, nego uvijek idu da će drugi odraditi, da će drugi nešto napraviti. I, ali što je najgore u ovoj situaciji, mnogi roditelji kupuju svoju djecu jer kupe im skupe poklone pa im oni daruju Djetetu se ne poklanja, djetetu se daruje. Daruje se ja, darujem se oje slobodno vrijeme, darujem sebe. Onda djete ima najljepši poklon, a to je plod našega rada i naše odgovornosti. Kad dijete ne učimo radu, mi ga oslobađamo odgovornosti. A kad dijete oslobađamo odgovornosti, onda ono ne može biti krivo sutra što nije naučilo se redu, radu, što nije se naučilo odgovornosti u obitelji, a mi uvijek želimo da nam je dijete najbolje da uči, da se odgoji, da raste. Zato, dragi roditelji, na to treba paziti. I ono četvrto u čemu nam sveta Nazaretska obitelj može biti uzor jest molitva. To je Nazaretska obitelj uprisutna u svoj život, kako kaže evanđelje da su oni redovno išli kako je zahtijevao zakon židovski toga vremena u hram na molitvu obavljali su svoje vjerske dužnosti obavljali su svoje vjerske istine boga su stavljali na prvo mjesto svoga života i, u svoju, pri, i svoju obiteljsku zajednicu koju su imali zato drage obitelji ako želite da vaša obitelj bude u slična svetoj nazaretskoj obitelji, da bude na ponos svima nama, onda uvijek imajte vrijeme za molitvu kao u zajednici svoje obitelji i uvijek se ostvarujte kroz molitvu. Jer molitva je slobodno rečeno kao vezivno tkivo koje povezuje vas, muža i ženu, vas sa svojom djecom, vas kao zajednicu u kojoj se nalazite da bi to ostvarili, probajte, dragi muževi, drage žene, supružnici, sjetiti se dana svoga vjenčanja. Kada ste došli na vjenčanje pred svećenika, vi ste obećali jedno drugom ljubav i vjernost do kraja života. Ali ono što je još bitnije, vi ste bili ti u tom trenutku koji ste podjeljivali jedno drugom sakrament braka. Što to znači? Mi sve, sedam svetije sakramenata i mi svećenici dijelimo šest sakramenata, a sedmi sakrament vi, dragi supružnici, jedno drugome podjeljujete. Ako bi vas sad postavio pitanje što vi očekujete od jednoga svećenika, vi bi sigurno rekli da očekujete da moli za vas, da vas blagosivlje, da kad ste na dnu, da vas podigne, da vas utješi, kad ste radosni, da se raduje s vama, da izlijeva svoj blag, da je uvijek s vama u onim trenucima kad vam je najpotrebnije. Ako to vi očekujete od mene ili nas svećenike, onda morate znati da u sedmom sakramentu, ne govoreći po redu sakramente, vi ste jedno drugome svećeniku u braku vi međusobno podjeljujete taj sakrament braka i ako vi očekujete od mene kao svećenika da molim za vas da blagosimlja vas da kad ste na dnu da vas podižem da kad ste radosti da se radujem vi to činite jedno drugome svome suprugu svojoj supruzi onda ćete imati sretan zadovoljan i ispunjen brak jer jedino tako vaše dijete će uspjeti u vašem životu uzeti sve ono što je za vas najpotrebnije i najbolje jer dijete uči do pete godine a poslije stječe znanje jer ako vi svoje dijete naučite do pete godine ljubavlju poštenju da reži, ako vi to izdišete onda će to dijete i udisati zato na vama je dragi supružnici da u odgoju i odgovornosti za jednu obitelj uvijek tako živite odgovorno u molitvi radu redu a prvenstveno u ljubavi neka vam bog da u tom snage amen gospodine danas kada slavimo blagdan svete obitelji molimo te obdari naše obitelji svojim blagoslovom da uvijek u ljubavi, redu, radu i molitvi pronalaze tebe spasitelja, onoga koji nadahnuješ svaku obitelj, koji si rođen u obitelji i kom se ovih dana radujemo tvome rođenju. Daj svoj sveti blagoslov da naše obitelji uvijek budu istinski nadahnute svetom Nazareckom obitelji po Kristu, Gospodinu našem. Om bila je ovo još jedna emisija razlog nade na laudato televiziji hvala lijepa i mir i dobro